Spadam u one koji često ustaju rano ujutro, prije nego sunce izađe, sjedaju u automobil i one koji posao nerijetko odvede izvan ovoga grada, izvan Bosne i Hercegovine. Spadam one koji nerijetko moraju da odu, ali koji se još brže sretni kući vraćaju. Za mene su nakon svih tih putešestvija prelazak Drine, Save, Une, Tare, pogled na Buško jezero ili na Hercegovačko kamenje mnogo više nego običan prelazak administrativne granice. To je povratak dom. I zanimljivo, iz kojeg god pravca da dolazim, tačno znam moment, lokaciju, tačku i sekundu u kojem ću iza najoblačnijih dana vidjeti vrh Trebevića. I tada sam miran, jer znam da sam za par minuta došao u Sarajevo, da sam za par minuta došao kući. Isto tako spadam one koji znaju da stanovništvo Bosne i Hercegovine i oni konstitutivni i oni koji to nisu, jednostavno stari. Ne samo da mladi ljudi odlaze, nego i oni koji ostaju ne smatraju ovaj grad i ovu državu dovoljno dobrim mjestom za odgajanje djece, kćeri, sinova, nove generacije. Popis 2013. godine je pokazao da ta spolno-dobna piramida bosansko-hercegovačkog stanovništva stoji na krhkim, slabašnim temeljima izrazito maloga broja djevojčica i dječaka rođenih u posljednjem desetljeću. Nažalost, stanje se, kako ukazuju najnoviji podaci, značajno promijenilo tog popisa jer se u posljednjih 5 godina nastavio pa čak i pojačao trend odlaska mladih ljudi. Ako se tako nastavi, ovu zemlju u narednim desetljećima neće imati tko obrađivati, voditi, obradovati svojim sportskim i znanstvenim uspjesima. Spadam one koji znaju da prve i najbitnije promjene moraju da se dese u našem obrazovnom sistemu. Sustav, nazovite to kako god hoćete. Stoga, ako želimo dobro Sarajevu, ako želimo dobro Bosni i Hercegovini, ako želimo dobro sebi, svojoj djeci i djeci svoje djece, moramo povećati broj vrtića i omogućiti da ih što veći broj naših dječaka i djevojčica pohađaju. Moramo sprovesti kurikularnu reformu u osnovnim i srednjim školama i učiniti ih spremnim, te naše dječake i djevojčice, za izazove 21. stoljeća. Moramo obezbijediti uvjete da našu djecu uče zadovoljni i stručni prosvjetni radnici. Oni najbolji, a ne najpodobniji. Oni koji više neće imati razlog da brinu o svojoj plati, nedovoljnoj normi ili o tome da li će im ugovor biti produžen, iako svoj posao rade časno, stručno i pošteno, jer pobogu nisu neko od vladajućih opcija. Moramo sprovesti reformu srednjoškolskog obrazovanja koja će dati podjednake šanse svim momcima i djevojkama da pronađu svoj put u daljem fakultetskom obrazovanju ili pak u traženju posla. Moramo jačati kvalitetu naših fakulteta kroz stimuliranje ostanka najboljih studenata da rade na tim fakultetima. Moramo obezbijediti stvarnu akademsku autonomiju koja će omogućiti da akademska zajednica uistinu postane isključivo akademska, a ne politički podobna. Moramo stvoriti uvjete da kroz inkluzivnu nastavu ravnopravno prihvatimo u naš obrazovni sistem sve one djevojčice i dječake koji su po nečemu drugačiji. Moramo da obezbijedimo uvjete u kojima će oni koji su svoje obrazovanje stekli u nekim ranijim vremenima, u nekom ranijem okruženju dobiti nova znanja i vještine koje će im pak omogućiti da pronađu svoje mjesto i u ovome stoljeću u nekom novom poslu. Spadam u one koji znaju kako sve ovo promijeniti i one koji znaju da to možemo uraditi samo zajedno i tačka.